Na odjelu pedijatrije Vukovarske bolnice godišnje imaju 750 pacijenata, dok kroz ambulante prođe i više od 6000 mališana. Za sve njih vukovarski gimnazijalci sada donose dobre vijesti. Gimnazijalci svake školske godine organiziraju humanitarni malo nogometni turnir i sredstva koja prikupimo od turnira doniramo potrebitima. Ove školske godine odlučili smo se sredstva donirati pedijatriji i to u vidu bežičnog interneta za djecu koja borave na odjelu. Tako kao i što njihova akcija je nosila ime za dječji osmijeh, upravo će to i našoj djeci najviše značiti, dakle da će ovoj djeci koja se zateknu u bolnici radi svoje bolesti, donijet će im osmijeh na lice. U današnje vrijeme ovih tehnologija, dakle, imat će barem nek bežični internet i tako će moći komunicirati sa svojim prijateljima, roditeljima i zabaviti se na neki način. Maturanti Vukovarske gimnazije tako mogu biti primjer svima, jer su nesebičnom akcijom imali pozitivan učinak za sve bolesne mališane i njihove roditelje. Nego naredne tri godine smo dogovorili, omogućit ćemo im pristup, besplatan pristup internetu svoj djeci koja ovdje će boraviti na pedijatriji, kao i njihovim roditeljima, da im trenuci prođu što brže i da zaborave zbog onog zbog čega su tu. Tako da, evo, nama je to drago i što smo uspjeli zajedno sa školom gimnazijom Vukovar i sa našom tvrtkom zajedno omogućiti nešto, ja mislim da je to hvale vrijedno spomena. Moram naglasiti da sam izuzetno zapravo ponosna na gimnazijalce Vukovara, na njihove profesore, na ravnatelja koji ih uče, evo, da osim što primaju donacije, da isto tako daju, da imaju sluha za one najpotrebitije, to su, evo, sigurno uvijek naša djeca, pogotovo ovo predblagdansko razdoblje. Kažu kako na mladima svijet ostaje, ako je suditi po primjeru ovih gimnazijalaca, vukovarska budućnost je u sigurnim rukama.